Poštovani gledatelji, dobra večer. U ovom našem finom reporterskom džiru mreže TV po adventskim događanjima večera se nalazimo u Solinu. A što se to ovih adventskih dana događa sve u Solinu, što je organizirano, reći će nam glasnogovornica grada Solina, gospođa Radojka Bučan, koju pozdravljam. Dobra večer. Dobra večer i dobra večer svim gledateljima mreže TV. U pozadini pozornica, light show, svjetla svjetle na sve strane. Inače, svih ovih dana, gospođo Rado, poprilično je veselo u Solinu ove godine. Točno, da. Evo, 11. prosinca krenio je Božićni grad ovdje u našem najmlađem gradu u Republici Hrvatskoj, u našem Solinu. Evo, u pozadini možete čuti i zvona naše Gospe od otoka koja nas čuva svo ovo vrijeme. A iza nas sada možete čuti našu solinsku zvjezdicu Saru Andrić sa svojim dragim prijateljem Rokom Blaževićem, koji evo u večerašnju gastrovečer uveličava svojim nastupom. Večeras uz gastrovečer predstavlja nam se i udruga Solinjani. Naravno, tu su i naše druge udruge s područja grada Solina. Svaku večer je živo, a svako jutro još življe. A zašto? Zato što imamo tada dječji program gdje nam nastupaju naši dječji vrtići s područja grada Solina, kojih imamo zaista puno. Jako puno je djece u Solinu i baš iz tog razloga je bitno da ovakve događaje bude što više, pogotovo u ovo blagdansko vrijeme. Točno, ovo je zbližavanje, ovo je pokazivanje jednog zajedničkog duha na području grada Solina. Naravno, ovim putem pozivamo i sve naše drage goste, naših susjednih gradova, Kaštela, općine Klis, grada Splita da dođu, jer zaista u ovom malom jednom centru našeg grada osjeća se jedan topao duh, duh zajedništva gdje šekujemo rođenje Isusa Krista i naš dragi Božić. A manifestacija Božić u Solinu je recimo i to tek u povojima. Točno, evo, ovo je tek druga godina za redom i zaista vidimo da nas je dobro krenulo. Da ljudi svakog dana iz dana ima sve više. Da se točno osjeća jedna blizina kroz jutro, pogotovo kada su djeca. Međutim, noć, trebali smo ljude pozvati u naš grad Solin. Ipak živimo pokrenog velikog grada, grada Splita, gdje su ljudi naučili na rivu. A evo, mi imamo ovdje našu rijeku Jadro i tim povodom dođite. Zaista je ugodno uz ove svjetlosne efekte u nas glorijet Gospod otoka i ovi naš ovdje centar. Što ste pripremili za narednih još par dana, evo do Božića? Da, do sada smo imali dvije večeri klapa, dvije večeri folklora, nastupe naših ovdje lokalnih grupa kojima je zaista polučilo dobar uspjeh. Večeras evo imamo nastup Sare Andrić, Roka Blaževića, predstavljanje udruge Solinjani, a sutra nas očekuje žestoki tulum, sutra imamo Marijana Bana i Diktatore i ovim putem pozivam sve mlade, dođite, zaista će biti lijepo. Nakon toga slijedi nam badnji dan kada ćemo paliti badnjak ovdje na našem glorijetu pokraj Gospinog otoka. Međutim, neće biti tu samo doček badnje večeri Božića, imamo i u Svetome Kaju, to je naselje ovdje na zapadnoj strani našega grada, gdje su župljani mjesnog odbora Sveti Kajo pripremili i badnje, paljenje badnjaka i žive jaslice i jedno prikaz žudija čuvara Kristova groba i naravno jedne dramske predstave. Eto, tim povodom pozivam ili da dođu ovdje u centar grada ili u mjesni odbor Sveti Kajo, gdje će zaista biti lijepo i ugodno. Pored ovih divnih blagdanskih dana u Solinu, malo se možemo osvrnuti unatra, kakva je ovo bila godina za Solin? Pa možemo reći da je ovo bila sasvim solidna godina. Svjesni smo ove ekonomske situacije koja ne samo da je ovdje u našoj Republici Hrvatskoj, nego i širem. I možemo reći da je bila uspješna za grad Solin. Grad Solin već dugi niz godina pokazuje socijalnu osjetljivost i socijalnu politiku prema svojim građanima. S tim ne samo što smo najmlađi grad, nego smo i grad i obitelji. I uvijek idemo s tim da pomažemo našim obiteljima, da sudjelujemo ne samo kao grad, lokalna samouprava, nego da budemo bliski njima i zato su naša vrata uvijek otvorena. I evo, ovih dana se upravo dijelu Božićnice socijalno ugroženima i umirovljenicima prihvaćen je proračun za 2017. godinu i mislim da ovaj grad stvarno dobro brodi i da će i u budućim godinama pokazati svoju uspješnost. Divno čuti, hvala vam lijepa, doći ćemo vam opet. Hvala vama i svim gledateljima mreže TV, čestit Božić i sretna nova godina, sretna 2017. Hvala lijepo. Eto, s ovim divnim riječima ćemo se za vas za sada oprostiti iz Solina, no definitivno se vraćamo opet. Poziv svima vama, ukoliko ste željni jedne tople intimne atmosfere, dođite u Solin. A do tada ostanite uz program Mreže TV.